Svatko tko ima herniju diska, problem sa ishiadičnim živcem, problem s lumbalnom kralježnicom, trebao bi pratiti ovu rutinu korak po korak. Tvoja kralježnica ti ne dopušta da spavaš kako treba i onda se budiš loše. Osjećaš se ukočeno i cijeli dan provodiš u strahu da ćeš dobiti napad bolova u leđima ili išijasa. Jesam li pogodio? U ovom videu ću ti pokazati 4 koraka koje trebaš napraviti prije spavanja, 2 minute, koje će ukloniti svu nakupljenu napetost tijekom dana i spriječiti da ti se kralježnica ukoči. Uz to, još ćeš i bolje spavati, imati kvalitetni san. Probudit ćeš se osjećajući se lakše, a ova rutina može čak poboljšati i rad crijeva. I što je najvažnije, vidjet ćeš da ne moraš biti mlad, mršav, niti imati fleksibilnost da bi imao pokretljivu kralježnicu. Fenomenalno. Želim da koristiš ovaj video kako bi radio svaku vježbu zajedno sa mnom. Dakle, ja ću raditi vježbu u isto vrijeme dok objašnjavam. Tako ćeš razumjeti zašto je svaki korak, svaka vježba važna. A sada i prije spavanja, samo pusti video i slijedi upute. Legni na leđa, možeš koristiti jastuk koji ti je udoban. Ispruži noge i raširi ih. Pazi, tko ima puno napetosti u mišićima psoasa ili u aduktorima, ako previše raširi noge, osjetit će da vuče donji dio leđa, da se odljepljuje od madraca i da napreže donji dio leđa. U tom slučaju približi noge dok ti kralježnica ne bude potpuno opuštena. U tom položaju odmori i jednostavno njiši stopala prema van i prema unutra. To ćeš raditi 20 puta. Ili broj mentalno 10 sekundi. Ovdje već osjećaš kako se noge i donji dio leđa opuštaju. S malo pokreta već počinjemo opuštati napetost nakupljenu tijekom dana. Stiže kamen od rete. Drugi korak je da ćemo rasteretiti piriforni mišić i išijadični živac. Zapravo, svi koji imaju herniju diska, problem sa išijasom, problem s lumbalnom kralježnicom, trebali bi raditi ovu rutinu. Ali ova posebna vježba je posebno dobra za one koji puno vremena provode sjedeći. Još uvijek ležeći na leđima, sada ćete saviti noge i prekrižiti ih. Želim da vam bude što udobnije, pa ovdje možete podesiti visinu donjom nogom. Ili možete podesiti visinu drugog koljena opuštanjem druge noge. U redu? Uvijek što udobnije za vas. U ovom položaju ćemo stopalo približiti madracu. Ako ne možete dotaknuti madrac, nema problema. Idite samo do granice udobnosti. Idemo. Napravit ćemo ovaj pokret 10 puta, bez žurbe. Spustite i vratite. 2. 3. Ideja ovdje je da uspijemo razgibati lumbalnu kralježnicu i kuk. Dakle, osjetit ćeš da se sa svakim pokretom lumbalni dio sve više pomiče, sve više se pomiče. Opusti se, lakše, prirodnije i gluteus se opušta, kuk postaje pokrekljiviji. 6, 7, 8. Ako sam prebrz, idi svojim tempom. U redu? 9. I 10 dobra stvar kod ove vježbe je što je tvoj dan luđi, to ćeš više osjetiti to otpuštanje i dublje opuštanje. Hajdemo sada s druge strane. Kreni i vrati se. 1, 2. Kao da ljuljamo bebu, zar ne? 3. 4. Ako ti je preteško ići naprijed-nazad, ako ulažeš previše snage, pokušaj raširiti ruke ovako. To će ti dati više stabilnosti. U redu? 6. 7. I, ljudi, ovo je stvarno odlično. 8. 9. I 10. Tu je caka, jer kako radimo s dijelom zdjelice, sa sakrumom, aktiviramo parasimpatički živčani sustav. Tko je iz područja zdravstva, zna malo o anatomiji. Zna da je taj dio živčanog sustava odgovoran za usporavanje ritma. I to je već priprema za spavanje. I sada, u trećem koraku, povećat ćemo pokret. Napraviti veći pokret kako bismo mogli mobilizirati i dekomprimirati zglobove lumbalnog dijela i kukova. Već sam u nekoliko videa ovdje govorio o važnosti koju ta regija, zdjelica i kukovi imaju za kralježnicu.
Jednostavno je nemoguće dobro liječiti lumbalni dio bez da obratite pažnju na ovu regiju, bez da je poboljšate. Polako ćete se okrenuti na trbuh, a sada ću morati skinuti mikrofon ovdje, inače me nećete dobro čuti. Legnite na trbuh. Možete zauzeti najudobniji položaj. Ruke uz tijelo ili prema dolje. Lice okrenite u stranu. Ili možete nasloniti čelo na ruke, kako vam je najudobnije. Meni je ovako. Savite koljena i jednostavno pustite noge da padnu na jednu pa na drugu stranu. Ne brinite ako jedna strana ide manje od druge. To je stvar dominantne strane, zar ne? Isto je kao kad pišete rukom, jeste li dešnjak ili ljevak. Tako je i s nogama, isto vrijedi i za noge. To dovodi do nakupljanja napetosti različito s jedne i s druge strane i to je sasvim u redu. Radite pokret dokle god je lako i ugodno. Idemo? Evo, napravit ćeš 10 puta ovako, na jednu stranu pa na drugu. 1, 4, 2, 3, 4, 5, bez žurbe. Ako sam prebrz, znaš već, radi svojim tempom. 6, 7, ovdje povećavamo mobilnost donjeg dijela leđa i kukova. 9, 10. I podsjećam, samo da naglasim, ne trebaš ići do kraja. Ideš samo dok ne opterećuješ donji dio leđa i kukove. Već sam sada shvatio. I da bismo konačno uklonili tu napetost koja ide iz donjeg dijela leđa prema gluteusima i iz donjeg dijela leđa prema ramenima, kombinirat ćemo lagano istezanje i lagano disanje. Polako ćeš se vratiti i leći na leđa. Ostavit ćeš jednu nogu ispruženu, a drugu savijenu. Ideja je da savijena noga padne na drugu stranu. Pomoći ćeš si rukom. Sjeti se da ne trebaš forsirati. U redu? Idi samo dokle ti je ugodno. Vidiš, ja s ove strane ne mogu ni dotaknuti. Mogao bih ako bih forsirao, ali ne želim. Dakle, ovaj položaj mi odgovara. Ovdje ćemo ostati otprilike 30 sekundi. U ovom trenutku trebaš se potruditi dok izdišeš zrak. Udahni. Udah, pa polagano izdahni. Bez napora. Ako imaš dobru tjelesnu svijest, primijetit ćeš da kad opušteno izdišeš zrak, to opuštanje prelazi na sve mišiće u tijelu, uključujući piriformis i gluteuse ovdje sa strane. Prošlo je otprilike 30 sekundi. Ako želiš ostati još malo, možeš. Ovo je tako ugodno. Vratilo se, pusti. Okreni tijelo, nemoj forsirati tijelo. I sada ćemo zamijeniti. Noga koja je bila savijena ispružije, noga koja je bila ispružena savije. I sada ćemo pasti na drugu stranu. Evo. Ruka pomaže. Druga strana mi je bila napetija. Sjećaš se da sam govorio o razlici između desne i lijeve strane. Svatko ima jednu nogu koja je dominantna. Dakle, ta noga koju pod navodnicima više koristiš tijekom dana, nakupit će više napetosti, radit će više od druge. I to je normalno. Svi su takvi. Sjeti se opuštenog disanja. Posebno pazi kad izdišeš zrak. Ovo je predobro. Ne brini ako osjetiš pucketanje u kralježnici. Sjeti se da otključavamo, oslobađamo. Dakle, isto kao kad povučemo prst pa ponekad pukne. Kad otvorimo zglob, pucketanje u kralježnici, pucketanje u kuku, u ovom slučaju samo znači da si uspio rasteretiti zglob. I prošlo je 30 sekundi. Sljedeći korak za poboljšanje zdravlja cijele kralježnice je jačanje pravih mišića. A najbolji način koji ja znam da to napravite kod kuće nalazi se u ovom videu ovdje. Samo kliknite da pogledate. A za vas koji ste stigli do ovdje imam poseban poklon. Ovaj video je cijeli ovaj niz koji smo danas vidjeli bez rezova, da ga možete pustiti i raditi prije spavanja. To je poseban video koji možete pronaći samo putem ovog ekrana. Ovdje ću završiti. Veliki pozdrav i do sljedećeg puta.